U mjesecu smo borbe protiv raka dojke, najčešćeg tumora kod žena. U Hrvatskoj će svaka deseta žena oboljeti, a ovaj karcinom sve češće pogađa i mlađe žene. Stoga je od velike važnosti osvijestiti problem te na vrijeme primijetiti simptome i promjene na tijelu. Koji su to prvi simptomi kod oboljelih, saznat ćemo u sljedećem prilogu. Pojavnost karcinoma dojke, nažalost, je izrazito visoka. Smatra se da je po učestalosti to drugi karcinom u žena tijekom njihovog životnog razdoblja. Što se tiče pojavnosti, ona obuhvaća 1:10, odnosno 1:11 žena. Upravo zbog toga, zbog te njegove velike pojavnosti, je izrazito važno da žene nauče ili samo pregled i da se redovito javljaju na kontrolu svome odabranome liječniku i da sudjeluju u nacionalnom programu, odnosno koji zapravo je pušten više manje u svim razvijenim zemljama, tako i u Hrvatskoj. Zbog ove učestale pojavnosti u visoko razvijenim zemljama pokušava se postaviti što rašireniji program otkrivanja, što ranijeg otkrivanja karcinoma dojka, jer što se ranije otkrije, naravno, način i stil liječenja, provođenje liječenja je puno za pacijenticu jednostavniji, sa puno manjim zapravo konsekvencama od samoga liječenja. Postoje naravno određene rizične skupine žena, to su žene gdje imamo pozitivnu obiteljsku anamnezu, gdje imamo jedan od bližih srodnica da su imale karcinom dojke ili da su imale karcinom jajnika ili karcinom debeloga crijeva. A isto tako žene koje su izrazito rano dobile prvu menstruaciju, znači prije 12. godine života i koje su nakon 55. godine ušle u menopauzu. Znači što veća ekspozicija djelovanju samoga estrogena. U istu rizičnu skupinu spadaju žene koje su pretile, koje konzumiraju veću količinu alkohola, koje su također intenzivne pušačice i naravno koje imaju neadekvatni stil same ovoga prehrane. Najvažnija zapravo skupina žena koje su pod najvećim rizikom, to su one koje imamo pozitivnu obiteljsku anamnezu za karcinom dojke, pogotovo u srodnica mlađe životne dobe. Nažalost, prvi primjetni simptomi onda ukazuju na jedan već karcinom dojke koji je uzeo svoga maha. To je bolest, nažalost, koja ne boli, koja se detektira najčešće na samome pregledu, bilo da se radi o ultrazvučnom pregledu, mamografskom pregledu ili magnetom same dojke i upravo zbog toga je važna preventiva. Znači, samo pregled dojke jednom mjesečno, neposredno nakon završetka samog menstrualnog krvarenja, isto tako redovite ultrazvučne kontrole jednom godišnje i mamografski pregled nakon 40. godine života. Samo pregled dojke žene zapravo same trebaju usvojiti pregledom neposredno po završetku samog menstrualnog krvarenja između 5. i 10. dana ciklusa. Kada dojka još nije nabrekla pod utjecajem samih hormona, žena prelazi cijelu dojku, obično suprotno u određenom svom smjeru koji je zahvatila od suprotnog smjera kazaljke na satu, pipajući cijelu dojku sa vrškom jagodica prstiju i područje same bradavice, ali i pazušne jame. Mamografija po načelu se obavlja otprilike svake 2 godine. Ukoliko je to potrebno, onda to ide na indikaciju liječnika koji vodi odgovarajuću pacijenticu. Ukoliko postoji pozitivna obiteljska anamneza gdje imamo braka 1 i braka 2 koji su nađeni u genskom establu u određenoj obitelji, to je žena koja eventualno može se podvrgnuti samome testiranju i ukoliko je testiranje pozitivno, tada u dogovoru sa svojim liječnikom može izvesti određene preventivne radnje, bilo da se radi o obostranoj mastektomiji i obostranom odstranjivanju jajovoda. Nažalost, karcinom u Hrvatskoj je visoka stopa smrtnosti i dobne skupine mlađe populacije sve više oboljevaju i mogu reći da tu u udruzi mi se javljaju zadnje 2 godine sve mlađe i mlađe osobe. Građani se mogu educirati putem javnih glasila na svim javno-zdravstvenim kampanjama koje udruge imaju, a imaju ih vrlo često na javnim mjestima. Unutar udruga je udruge Pink ima više akcija kroz godinu i evo pozivamo građane da dođu na naše javno-zdravstvene kampanje.
Psihološka podrška je jako važna kako unutar obitelji kada se sazna za dijagnozu, tako i u civilnom sektoru, odnosno u udrugama. Udruga Pink ima otvorena vrata za sve oboljele od karcinoma, svih karcinoma pa i karcinoma dojke. Iako je zadnjih godina rad samih udruga potencirao rezultatom da je bolji odaziv na mamografske preglede, još uvijek je sve to skupa nedovoljno i svi zajedno moramo raditi da stopa smrtnosti bude manja. Direktnom kupnjom u DM prodavonicama sa označenim proizvodima, dakle kada kupe građani označeni proizvod, doniraju udruzi Pink, odnosno općoj bolnici Dubrovnik, odnosno onkologiji.